Iako je odluka o ulasku u vlast sa SDA donijeta većinom glasova kantonalnog odbora, ovo će sigurno utjecati na dodatne podjele unutar SDP-a Tuzlanskog kantona, čiji predsjednik kaže da je ova odluka rezultat pritiska članstva SDP-a. Smatra da na ovaj način mi treba da opravdamo povjerenje građana i da promijenimo stanje koje naravno na ovom kantonu nije zadovoljavajuće. Ja lično kao gradonačelnik Tuzle i evo sada član glavnog odbora SDP-a BiH sam izrazito protiv koalicije SDP-a na bilo kojem nivou sa SDA, odnosno sa PDA. Za SDA Tuzlanskog kantona, koja predvodi blok stranaka sa 16 poslanika u kantonalnoj skupštini, ova odluka SDP-a je očekivana. Činjenica je da je 8 mjeseci nakon izbora, evo, pokazalo se da SDP nije u stanju formirati vlast i slijedom događaja Stranka demokratske akcije će intenzivnije krenuti u formiranje vlasti u narednom periodu. U narednim sedmicama će biti pokrenuti koalicijni pregovori, ali s obzirom na vrijeme godišnjih odmora, teško je očekivati da će Tuzlanski kanton prije septembra dobiti novu vladu. Predsjednik SDP-a Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić je u prvoj reakciji na ovu odluku kolega iz Tuzle već najavio moguće sankcije, jer postoji jasna odluka glavnog odbora SDP-a o neulasku vlast sa nacionalnim strankama.